nastavku pogledajte 5 minuta intervju sa zamjenikom splitskog gradonačelnika Jurom Šundovom. Pitajte nam tko je trenutno vlada gradom, ovih dana mnogi traže ključeve grada. A eto vam je bila jedna velika štorija, ja sam nosio ključ dat maškarama u prošli utorak i od Banovine do prokurativa ima sam zasjede svih živih. Svi ovi koji pretendiraju na fotelju u Banovini su me čekali, tili su mi maznit ključ prije izbora. Tako da vam sad vladaju trenutačno maškare, ali su mi rekli kad sam i dava ključ da isto mora ni svaki dan u Banovinu i raditi, jer da oni neće raditi, ali hoće biti gospodari. Kakva situacija vaše kandidature za gradonačelnika? Hoćete li biti kandidat Hrvatske građanske stranke i aktualnog gradonačelnika gospodina Šeka Kerum? Pa mi se nismo još službeno izjasnili. Pričamo svakodnevno i planiramo i razgovaramo i pregovaramo. Mislim da je dobro da se prije službene bilo kakve objave doista ispitaju sve mogućnosti i onda da se ide na način kako bi se doista osigurao kontinuitet upravljanja gradom i ja vjerujem da ćemo mi imati ulogu u budućem upravljanju gradom u sljedećem mandatu na ovaj ili na onaj način. To je sve što u ovom trenutku mogu kazati. U dijelu javnosti govori se kako ćete u koaliciju sa HDZ-om, odnosno da vam HDZ nudi mjesto zamjenika gradonačelnika, gospodina Vijeke Vaniševića. Ima li u tome istine? Pa ja vam ne bih u ovom trenutku rekao ni da ima ni da nema. Mogu samo reći da se razgovara, a što će biti, ja vjerujem da ćemo uskoro našim građanima moći priopćiti, a bolje je da neke stvari raščistimo, pa onda da idemo sa jednim stvarnim i kvalitetnim informacijama, nego da dajemo špekulacije koje se mogu pokazati krivima, pa onda samo zbunjujemo naše biračko tijelo i naše građane. Izuzetno velika najava nezavisnih lista i kandidata na predstojećim izborima, kako vi to komentirate? Jesu li možda ljudi, možemo reći, siti stranaka? Pa to je već unatrag, moglo bi se reći, 3 mandata. Jedna tendencija i medijski među građanima se govore i poistovjećuju se stranke velike. Neovisne liste su imale uspjeha. Ja bih rekao da je legitimno pravo svakog ko osjeća da na političkom tržištu može sa svojim idejama, sa svojim radom, sa svojim backgroundom konkurirati, pokušati nešto ispraviti i promijeniti. Mislim da trenutno u gradu Splitu doista ima previše onih koji pretendiraju i na gradsko vijeće i na mjesto gradonačelnika. Čujte, što će biti, vidjet ćemo. Matematički gledano, ako je puno lista, onda se osipa biračko tijelo i vrlo je moguće da se onda i ne odabere najbolje. A opet s druge strane, ako imate širu lepezu i veliku ponudu, onda dajete mogućnost većeg izbora građanima. Tako teško je tu, znate, reći neku definiciju koja je baš prava. Pa eto, neka bude onako kako naši građani odaberu. Ovih dana ponovo aktualizirana priča o Spaladi u Mareni, gdje je zapelo, jesu li grad Split i vlada Republike Hrvatske dovoljno učinili po tom pitanju? Pa grad Split je učinio onoliko koliko je mogao. Vlada Republike Hrvatske, dakle ne želim kritizirati vladu Republike Hrvatske, znam da ona ima jako puno posla, nije ova vlada stvorila taj problem Spaladi u Mareni, nego je to jedan sustav koji smo naslijedili i mi i ova vlada, ali formalno, pravno gledano, problem treba rješavati. Dakle, grad Split je već 4 dopisa uputio prema Vlade Republike Hrvatske. Inicirali smo nekoliko sastanaka. Od strane Vlade Republike Hrvatske nije napravljen ni jedan zaključak. Dakle, napravljen je samo jedan zapisnik. A u tom zapisniku stoji da će Vlada Republike Hrvatske darovati gradu Splitu građevinsku česticu zemljišta. Nije došlo do realizacije. U međuvremenu smo mi prestali plaćati, formalno, pravno, ispravno, zajam kojeg su dale banke za izgradnju i osporavamo to plaćanje. Pokrenuli smo postupak i pitanje raskida ugovora zbog neizvršavanja obveze jer nije izgrađen centar. To ne možemo napraviti bez Vlade Republike Hrvatske. I u ovom trenutku ja sam izjavljivao i sad ću ponoviti. Dakle, apsolutno Vlada kao prvi javni partner i grad Split kao drugi javni partner trebaju sjesti i definirati smjer kretanja. To ne može napraviti samo jedan partner, nego oba partnera zajedno. I mi očekujemo da će do tog radnog sastanka uskoro doći da naprosto zbog odgađanja rješavanja problema ne pretrpimo dodatnu štetu. Svečano ste otvorili kuglanu na polju, do otkud gradu Splitu u recesijsko vrijeme novac za obnovu, potpuno obnovljenu kuglanu? Pa mi smo na razini
nas troje u svoje dobno, još i Anđelka je bila sastavni dio našeg tima i sa gradonačelnikom. Kad smo gledali koje su sve rezultate naših uglaša u prošlosti imali u gradu Splitu i koliko je bilo klubova i koje su sve titule osvajali, onda smo zapravo donijeli jednu odluku da ćemo iznaći sredstva da se obnovi ta kuglana na Poljudu koja praktično nije zadovoljavala tehnički za bilo kakva športska događanja sa pozicije, propozicija i tehničke ispravnosti. Dakle, tamo se moglo trenirati, ali nije se moglo organizirati nikakvo natjecanje jer se apsolutno tehnički nisu imali svi uvjeti za to. Odlučili smo se, uložili smo skoro 1 milijun kuna. To se, hvala Bogu, napravilo dobro na zadovoljstvo svih tih naših kuglača. Evo, ja bih ovom prilikom zahvalio svima koji su u tako teškim uvjetima očuvali kuglanje i vidim da imaju nove generacije mladih koji, prema onom što sam vidio kad smo otvarali, doista imaju dosta špirita, volje i vještina i znanja i vjerujem da će donositi našem gradu i u budućnosti dobre športske rezultate i titule i na domaćem i međunarodnom natjecanju iz tog dijela našeg športa. Kada će konačno biti završena zapadna obala ili to je jedan trajan trag u prostoru i vremenu vaše vlasti, ali i mandata gradonačelnika Keruma? Radni datum za otvorenje smo već definirali. Hoćemo li ga mijenjati, micati, ali to je tu, to bi trebalo biti 23. I sad upravo radimo pripreme za jednu organizaciju proslave svečanog otvaranja, jer to je ove naše 4 godine najveća investicija, jedan kapitalni gradski projekt koji će biti priveden kraju. Mi smo čvrsto uvjereni da je taj projekt napravljen dobro, da je dobro projektiran i da će se on svidjeti našim građanima. U zadnje vrijeme ne slušamo baš kritike po tom pitanju, čak smo imali evo i usporedbe u medijima. Riva je koštala 15 milijuna kuna više, a 3 puta je manja po površini od zapadne obale. To nam je jedna velika satisfakcija da smo radili dobro, smo štedjeli i mi smo u ovoj gradskoj vlasti ponosni što smo evo uspjeli taj projekt privesti kraju. Vremenska prognoza najavljuje mogući snijeg u Splitu za vikend pred nama. Da li je grad Split ove godine pripremljen na takve vremenske neprilike ili prilike kako se uzme? Pa evo, ja doista ozbiljno pratim, čitam te prognoze. Grad se dobro pripremio, naučio lekciju od prošle godine. Ja vjerujem da su i naši građani isto tako spremni i da imaju u svojim portunima i na svojim balkonima ili u ostavama te lopate za čišćenje snijega. Ja sam osobno spreman, ukoliko dođe do snježnih padalina, uzeti lopatu u ruke i čistiti, a sva naša komunalna poduzeća, naš stožer za zaštitu i spašavanje i svi koji su zaduženi za dio realizacije, normalizacije uvjeta pod snijegom su spremni i ja vjerujem da ukoliko do toga dođe da se ne može i neće ponoviti situacija od prvog snijega u veljači 2012. godine.